Nakon što je prošle godine klizalište dobilo nepodijeljenu podršku svih Gračanlija, ove godine je postavljeno duplo veće klizalište koje je natkriveno, a obezbijeđeno je puno više drugih sadržaja. I ove godine sve se dešava pod pokroviteljstvom općine Gračanica, a organizatori su Općinski sportski savez i Bosanski kulturni centar Gračanica. Ve drugu godinu za redom prisustvujemo jednom činu koji je vrlo rijedak u našoj zemlji. Mi smo ponosni što smo jedan od gradova koji je mogao da pruži ove sadržaje. Moram da kažem da smo od ideje do realizacije ovog projekta, vjerujte mi, samo 4 večernice razgovarali sa našim načelnikom koji nam je dao podršku i mi smo krenuli, evo došli smo do ovog cilja. Ja ovom prilikom još jedan put zahvaljujem posebno ime naših najmlađih. Ovim projektom se želi mladima omogućiti da osim sportskih imaju i druge aktivnosti koje će ih relaksirati i zabaviti, rekao je načelnik općine Nusret Helić, koji je presjecanjem ledene vrpce klizalište i otvorio. Lijepo ovo da se okupimo. Još jedno klizalište u Gračanici, bolje rečeno i ove godine klizalište u Gračanici je zaista dobar projekat. Ozbiljna vlast vodi računa svojim građanima i ovim potrebama, posebno mladim ljudima kojima treba omogućiti da u slobodno vrijeme u ove zimske dane se rekreira na ovakvom lijepom klizalištu. A onda je krenula zimska čarolija. Klizalište prepuno mladosti, u prelijepom ambijentu, uz dobru muziku, već na otvaranju sezone klizanja, Gračanlije su pokazale da su dobro ovladale vještinama klizanja. Klizalište je narednih 40 dana otvoreno za sve od 10 do 22 sata. Karta sa iznajmljenim klizaljkama je 2 marke, a sa vlastitim 1 marka. Za organizovano klizanje učenika klizanje će biti besplatno u cilju izgradnje samopouzdanja, unapređenja vještina na ledu i druženja gračaničke mladosti. Ove godine u sklopu projekta Klizalište 2016-17 bit će organizovan i novogodišnji bazar.